Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovijim brojem Hrvatskog glasnika i danas ću vas upoznati sa sadržajem vašega tjednika. Početkom godine svoje prve sjednice održavaju i državne samouprave narodnosti u Mađarskoj. Najvažnije točke dnevnog reda na tim su sjednicama donošenje odluka o usvajanju proračuna državnih samouprava, ureda državnih samouprava, institucija i medija u održavanju državnih samouprava. Na toj se sjednici po pravilu financijski zaključuje i prethodna godina, te se posljednji put, ako je to potrebno, donosi odluka o rebalansu proračuna državnih samouprava, ureda i institucija za godinu koja je iza nas. Donose se i odluke i o osiguravanju potpora za djelovanje. Tim se odlukama određuju i okviri djelovanja u skladu s danim financijskim okvirima. Skupština Hrvatske državne samouprave usvojila je proračun Hrvatske državne samouprave, ureda, institucija i medija za 2023. godinu s prihodima i rashodima od 2 milijarde 638 milijuna forinti, kao i rebalans proračuna Hrvatske državne samouprave, ureda, institucija i medija za 2022. godinu u iznosu od 3 milijarde 464 milijuna 499 tisuća forinti. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Naš dični dan 9. marcijuša naslov je tjednog komentara Hrvatskog glasnika. U organizaciji Hrvatske državne samouprave i Hrvatskog kluba August Šenoa u Hrvatskom klubu August Šenoa održana je predpremijera filma Hrvati u Mađarskoj. Film autorice Marijane Podgorelec dio je jedinstvenog dokumentarnog serijala Lijepa naša Europo, koji je posvećen hrvatskim nacionalnim manjinama u europskim zemljama. U skladu s odredbama pravilnika o organizaciji i radu Hrvatske državne samouprave, predsjednik Skupštine Hrvatske državne samouprave Ivan Gugan sazvao je redovitu sjednicu Skupštine. Predložio je i dnevni red s 39 točaka koje su jednoglasno prihvaćene. Na sjednicu Skupštine odazvalo se 25 od ukupno 31 zastupnika. Nakon kratke bolesti 5. ožujka preminuo je Stipan Mandić, dugogodišnji društveni i kulturni djelatnik bunjevačkih Hrvata, počasni građanin Čavolja. Rođen je 22. kolovoza 1939. godine u Čavolju. U sklopu serije priredaba Mohački muzej Dorotja Konižoj organizirao je međunarodni susret i koncert gajdaša koji su se okupili u Mohaču. U muzeju je otvorena privremena izložba pod nazivom Izrada glazbala, izrada gajdi u spomen na gajdaša Pavu Godanjija, koji je uredio i postavio dr. Andor Veg. Naši Hrvati iz Bremena imaju rođake i u petardi, pa tako i voditeljica Hrvatske plesne skupine Bremena Ana Ivanović. Skupina je utemeljena prije nekoliko godina i održava redovite tjedne probe. Pred nastupe sastaju se i više puta tjedno. Na inicijativu organizatora tradicionalnih dana Antuna Gustava Matoša, koji se ove godine održavaju od 23. siječnja do 13. lipnja, u mjestu njegova rođenja, boravka i odgoja sa željom da ubuduće postane tradicijom, 7. dani prošireni su i na mjesto njegova podrijetla na bačko naselje Kačmar u Mađarskoj. Uz polaganje vijenaca na spomen ploču Antunu Gustavu Matošu u povodu 150. obljetnice njegova rođenja, predstavljena su izdanja Društva hrvatskih književnika posvećena Matošu, prikazan je dokumentarni film Antun Gustav Matoš Josipu Juriju Strossmayeru te predstavljeno 10. godište časopisa Nova riječ. Svečanost je uljepšana kazivanjem Matoševih stihova i nastupom ženskog pjevačkog zbora Hrvatske samouprave Kačmara. Pod nazivom Škola zove održani su otvoreni dani u Hošigu za buduće prvašiće i njihove roditelje. Predstavništvo Hrvatske turističke zajednice u Mađarskoj predstavilo se na turističkom sajmu u Budimpešti. Najljepši četarski fašinski običaj, najmlađi narde još beru rozmarin. Sudjelovati na riječkom karnevalu za Kornovce nije nikakva atrakcija. Ovoga puta sudjelovali su po 8. put na 40. jubilarnom riječkom karnevalu. Gotovo 50-ak mladih iz hrvatskih pomorskih naselja okupilo se u crkvi Kraljice Svete Krunice u Mlinarcima na susretu pomorske katoličke mladeži, koji je prvi put organizirao Hrvatski kulturno-prosvjetni zavod Stipan Blažetin u cilju njegovanja vjere na hrvatskom jeziku u krugu mladih.
poštovani slušatelji, slijedite platforme Hrvatskog glasnika, pretplatite se na tiskano izdanje Hrvatskog glasnika kako bi tjednik Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu svakog četvrtka. Pozivamo vas i na naš društveni profil s dnevno svježim vijestima, izvješćima i albumima fotografija iz svih hrvatskih krajeva od Bačke do Gradišća. Pratite medijske platforme i društvene profile Hrvatskog glasnika, budimo zajedno u oazi hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj Hrvatskog glasnika.